Ćao, dobar dan! U ovom videu ti hoću nešto pokloniti. Jedan božićni specijal, jer uskoro će božić 2023. I ovaj, hoću ti ponuditi jedan razgovor, besplatan razgovor. I tu bi jedno sat vremena mogli skupa se čuti. Za koga je taj razgovor bitan i za koga ima tu smisao? To je za svakog, ima tu smisao. Ako ti hoćeš biznis jedan krenuti trenutno ili uz posao, ja, ako već negdje radiš, hoćeš uz posao neki biznis krenut, onda mislim da ima, ima smisla taj razgovor, sat vremena bi se mogli čuti i onda možeš me sve pitati što hoćeš pitati. Ja, individualno ću ti ja odgovoriti. I, ili ako hoćeš biznes kroz krenuti 100% da živiš od toga, onda isto javi se. Ja? Um, možeš mi slobodno jednu e-mail napisati na mateosudar.gmx.de ovdje Balja piše negdje u videu, mateosudar.gmx.de Tu mi napiši e-mail, prvi pet ljudi što mi napišu e-mail njima ću poslati kalendar da možeš uzeti jedan termin tu sa mnom i onda možemo popričati. Ja, ja sam dosta biznesa um, ispratio ovim zadnjim osam godina, sad će 9. godina sljedeće godine um, i zato što radim ovdje sa mojom firmom što sam krenuo 2015. godine, radi marketing za ostali. Za svakake firme sam do sad marketing radio i vidio sam od firmi što 150.000 mjesečno um, rade i, i, imaju prometa do i od početka, recimo, na primjer, od 10.000, 5.000 eura, znači i od nuli smo krenuli neke biznise uh, skupa i tu smo marketing zadnja radili, znači tu smo svašta vidjeli od puno, puno para što ljudi imaju i što mi dalje guramo sa marketingom i od nule što smo krenuli. Znači tu smo vidjeli svašta. Um, ja sa svojom firmom, eto tu imam dosta iskustva i drugu firmu smo krenuli prije tri godine. Ovdje u Njemačkoj i znači tu to je meni stvarno, ja to volim ja. <laughs> to, to je stvarno lijepa stvar, možemo biti kreativni i, i tako to mi daje snage. I um, slobodno, znači tu vam napiši, možemo napraviti termin i nemam ja tu ništa ni prodat tebi, nemam neki kurs ili nešto što ću ti poslije razgovora onda ponuditi i prodati. To je jednostavno uh, božični mali poklon ja, za tebe i možda će ti dati neki impuls za tvoj život da promijeniš skroz nekako put ili kreneš svoj biznis. Vidjet ćemo. Ali uglavnom će ti pomoći na neki način. Sigurno to, to sam siguran, ja. um, ok, eto, radujem se tvom e-mailu i čujemo se. Ajde, Ćao, čao, čao.